Čini se da će u Hrvatskoj najvažnije odluke donositi se u trokutu premijer, ministar financija i ministrica uprave. Tu će se zasigurno dogovarati i strategija smanjenja deficita. Gospođo Maletić, koje su vaše zapažanja i što će Brisel i Europska komisija još tražiti od Hrvatske, odnosno dublje pitano, može li se spasiti izgubljeno, tu mislim prije svega na novac kojeg je Hrvatska izgubila ili nije povukla koliko je mogla iz EU fondova? Pa ja sam upozoravala još 2015. godine kad je postojala još neka šansa i tračak nade da se ne izgube sredstva iz razdoblja 2007. i 2013. tadašnju vladu da se mora ubrzati, da mora snažno investirati u pripremu i provedbu projekata, ubrzati procedure odabira, ojačati administraciju, ukloniti prepreke koje su stalne kroz imovinsko-pravne odnose pa se ne uspijevaju projekti do kraja pripremiti i tako. Međutim, to se naravno nije odradilo i ono što nas čeka u 2016. to više nitko ne može spasiti je gubitak sredstava iz razdoblja 2007-2013. To je zbog posla koji nije odrađen u 2014., 2015., odnosno 2013., 2012. i jednostavno ti novci doći će do tog dekomitmenta, odnosno oduzimanja nepotrošenih sredstava. Rekla sam, moglo se još nešto učiniti, recimo početkom 2015. ali je vlada koja je bila ostala gluha na sva upozorenja. Ono što naravno sad treba napraviti je da se gubitak dalje ne nastavlja, znači treba raditi na omotnici 14-20, otkloniti sve prepreke i omogućiti brzu i kvalitetnu provedbu projekata kako ne bi došlo u daljnim godinama do novog oduzimanja sredstava, a naravno pri tom treba jako voditi računa i o dugu i deficitu, kvalitetnom proračunu i fiskalnoj konsolidaciji, jer to su upravo zahtjevi s razine Europske komisije. Podsjetimo se da je još prošlu godinu vlada bila pred odlukom koju je Europska komisija namjeravala donijeti, a to je da nastavi onaj najteži stupanj korektivnog mehanizma u proceduri makroekonomskih neravnoteža kada slijede kazne. Po prvi put su se pred takvom odlukom Europske komisije našle dvije države, Francuska i Republika Hrvatska kao nova država članica. Europska komisija je odlučila biti blaga, ne pokrenuti taj mehanizam u 2015. Sad u 2016. nema poboljšanja kad je u pitanju Republika Hrvatska, ali Europska komisija će sigurno dati novu šansu novoj vladi i ja sam sigurna da će nova vlada to znati dobro iskoristiti i kvalitetnim promjenama Hrvatsku pomaknuti u puno pozitivnije pozicije.